Šesaja drana. Draga, draga moja, jesi li udana? Draga, draga moja, jesi li udana? Hvala puno! Samo usput dodajemo. Dragi se vratio s Jadrana, a Draga se nije za drugog udala i evo je na Uskopaljskim jesenima. Danas ćemo izvesti plesove posedarja, 15 ženski i evo. Prelijepo društvo, napreduje li? Imamo 170 članova, 6 dječjih grupa, nas velikih nekih 60-70, što aktivnih, što manje aktivnih. Eto, družimo se, putujemo koliko možemo. Osim poslušanki, na folklornoj smotri nastupilo je još 10 skupina iz 4 države. Lijep uspjeh napretkove podružnice Uskoplje. Tako je, ove smo godine htjeli nešto raznolikosti ubaciti, tako da smo zvali goste iz Srbije, iz Crne Gore, koji su prvi puta tu s nama u Uskoplju. Mislim, Srbi su rekli da su prvi put u Bosni, tako da radimo na zajedničkom nekom odnosu, u prijateljstvu, gradimo nova prijateljstva. Tako da i došli nam gosti iz Hrvatske, iz Rugvice, imam. Dolazimo u vaš kraj prvi put, ovo nam je prvi izlazak u inostranstvo na osnovu poziva Hrvatskog kulturnog društva Napredak, koji su nam poslali poziv i mi smo se tom pozivu sa velikim zadovoljstvom odazvali. Ja se ukupno sam treniram 6 godina i što? Lijepo, čuvate tradiciju vaše kraja, je li tako, je li teško? Nije. Koliko se puta tjedno sastajete, vježbate? 2 puta nedeljno. Općina Rugvica je prijateljska općini Gornji Vakuf Uskoplje i logično je da je njezino društvo Posavka došlo na smotru folklora. Nalazimo se na malom selu na lijevoj strani Save, 30 km od grada Zagreba. Djelujemo u 4 sekcije, u pjevačkoj, dječjoj plesačkoj, odrasloj plesačkoj i tamburaškoj sekciji. Jeste li ikada naučili neku igru iz središnje Bosne? Nismo. Hoćete li? Naravno. Što je to važno? Čuvati taj identitet, kulturu, zašto je to važno? Pa da se ne izgubi nešto što se prije radili, da se to ne zaboravi. Naši preci, ja? Da. Članovi domaćeg društva Napredak Uskoplje su bili odlični domaćini svim gostima. Pa jako je lijepo čuvati svoju tradiciju i voljeti svoj narod. I vidjeti kako i drugi plešu. Da. U drugim krajevima. Da, i putovati i naći nove prijatelje. Ma nema se što dodati Martinim riječima. Najbolje je pojasnila zašto su manifestacije kao Uskopaljske jeseni važne i zašto im treba potpora svake vrste.